Hrvatskoj riječ o toj vječnoj napetosti Hrvata sa sobom samima i svojim hrvatstvom. Jedna vrsta gotovo šizofrene podjele koja postoji barem od 19. stoljeća, gdje su za Hrvate karakteristične dvije tendencije. Jedna je da su vrlo ponosni što su Hrvati i žele samostalnu državu, nacionalni suverenitet. To je dakle ova domoljubna linija. S druge strane, postoji onaj dio Hrvata koji zapravo ne želi biti Hrvatima. To je ta jugoslavenska ideja zapravo rođena u Hrvatskoj i u Zagrebu i oni su danas kroz sve povijesne mjene, kroz neuspjeh tih jugoslavenskih eksperimenata kroz povijest. Jugoslavija je najneuspješnija država Europe u 20. stoljeću, dva put se osnivala, dva put propadala u krvi. I oni danas u toj svojoj najnovijoj inačici nemaju dovoljno snage da bi poželjeli ne biti Hrvati u pravom smislu te riječi, ali još uvijek imaju potrebu omalovažavati ono nacionalno, kako u Hrvatskoj, tako i izvan nje, i samim time tako djelovati.